Dobar dan, pozdrav svima i dobrodošli. Ja sam Iva Devčić, specijalist sam za digitalni marketing u Datalabu i danas ću vas voditi kroz webinar na kojem ćemo pričati o ulozi računovođe u 21. stoljeću. Također ću vam kratko predstaviti naš novi proizvod Pantheon WebLite. To samo kratko jer nam je vrijeme ograničeno, ali ću vas odmah pozvati na našu konferenciju Dan Pantheon računovođa, ako o Pantheon webu želite saznati puno više. Konferencija se održava 27.2. u Sinestaru Novi Zagreb, a više informacija o samoj konferenciji možete očekivati na kraju webinara. Krenimo sada s našom današnjom temom. Kao što i sami znate, uloga računovođe u tvrtki je vrlo raznolika i već duže vrijeme nije ograničena samo na evidentiranje raznih poslovnih događaja. Pri svojem radu računovođe se susreću sa zahtjevnim propisima o računovodstvenom izvještavanju, obračunu PDV-a i sl. S obzirom na to da se zakonodavstvo konstantno mijenja, potrebno je i da su računovođe uvijek u tijeku s promjenama. Računovođe dobro poznaju poslovanje tvrtke i zbog toga mogu dati ogroman doprinos optimizaciji poslovnih procesa. To tvrtki donosi uštedu i smanjuje mogućnost pogrešaka. Takva savjetodavna uloga stvara dodatnu vrijednost za tvrtku. Uloga računovođe je i pružanje informacija upravi koja donosi poslovne odluke. Budući da knjigovođa ima uvijek dostupne informacije, može pravovremeno predložiti učinkovita rješenja i imati uvid u to kako će određene odluke utjecati na poslovni ili financijski položaj tvrtke. Kako bi računovođe mogli učinkovito obavljati savjetodavnu ulogu i davati ažurne i korisne informacije upravi, ali i drugim odjelima kao što su prodaja, nabava itd., potrebni su im pravi alati. Nove tehnologije i digitalizacija mijenjaju način na koji se vodi računovodstvo. Rezultat digitalizacije je smanjenje količine manualnog rada te ušteda vremena. S obzirom na to da se poslovni događaji trebaju evidentirati tamo gdje nastaju, dakle u proizvodnji, nabavi, prodaji ili servisu, digitalizacijom procesa se osigurava ažuran protok informacija u računovodstvu. Razne analize i standardizirano izvještavanje za državne institucije je omogućeno u svega par klikova. Prvi korak prema digitalizaciji je poslovanje u oblaku. Danas sve više programa i sustava radi upravo u oblaku, a to omogućava dostupnost informacija bilo kada i bilo gdje. Računovođe na taj način mogu neometano nadgledati poslovanje, čak i kada su u pitanju računovodstveni servisi. S obzirom na to da vanjski suradnik nije svakodnevno uključen u procese, još je važnije da ima pristup koji omogućava brzu razmjenu podataka. Ali postoje i drugi korisni aspekti oblaka, a to su sigurnost podataka i elektroničko arhiviranje. Dodatna prednost je što održavanje opreme i nadogradnje na nove verzije padaju na davatelja usluga. To znači da se vi možete posvetiti svojem poslu, a sustavom se bave IT stručnjaci. Vrlo značajna karakteristika poslovanja u oblaku je smanjenje količine administracije. Ako se pobrinemo za unos podataka i automatiziramo njihovu obradu, rad u oblaku može znatno smanjiti količinu administracije u računovodstvu. Kako izgleda učinkovita digitalizacija procesa obrade dokumentacije, možemo pogledati u sljedećem primjeru.
Evo, vidjeli smo kako poduzetnik pomoću aplikacije slika zaprimljeni račun. Nakon slikanja račun je u sustavu i slijedi optičko raspoznavanje sadržaja računa koji se pretvara u oblik primjeren za uvoz u sustav. Račun je tada lako uvesti i pokrenuti knjiženje. U potpunosti bez ručnog unošenja u nekoliko sekundi imamo proknjižen zaprimljeni račun. Ako je to moguće, zašto biste onda račune unosili ručno? Sada kada imamo podatke u sustavu, samo trebamo doći do pravih informacija, izvještaja i analiza. Automatiziranjem rutinskih poslova, poslovni se dokumenti mogu istovremeno pregledati i knjižiti. Time se troši manje vremena. Informacijski sustavi na temelju podataka mogu svakodnevno prikazati promjene stanja i omogućiti kontinuirano nadgledanje poslovanja. Zašto biste onda morali pripremati različite izvještaje ručno u tablicama ako ih već vaš računovodstveni program može pripremiti? Također, većina državnih tijela već podržava portale putem kojih se zakonski potrebni izvještaji mogu više ili manje automatski uvesti. Izvještaje za interno izvještavanje možemo oblikovati proizvoljno. Podatke možemo prikazati u obliku grafova i podesiti periodično slanje u obliku Word ili PDF dokumenta kao prilog u e-mail poruci. Tako svaki donositelj odluka u tvrtki može zaprimiti prilagođen izvještaj ovisno o podacima koji su im potrebni. Na osnovi informacija o poslovanju možemo planirati i pratiti realizaciju na razini novčanog tijeka, nabave, prodaje, plaća itd. Također, praćenje plana možemo uključiti u periodično izvještavanje. Tako smo se pobrinuli da uvijek imamo ažurne podatke. Kao što znate, DataLab već više od 20 godina u suradnji s računovođama osigurava poslovno-informacijski sustav Pantheon za podršku poslovnim procesima. Smjer kojem trenutno težimo je digitalizacija koja donosi prednosti kako samostalnim poduzetnicima, tako i računovodstvenim servisima i računovođama u tvrtkama. Novost u našoj Pantheon obitelji je već spomenuti Pantheon Web Lite. Pantheon Web Lite je jednostavna online verzija programa za vođenje poslovanja koja vam omogućava pristup vašim poslovnim podacima bilo kada i bilo gdje. Ključna karakteristika je upotreba u pregledniku, što znači da instalacija programske opreme nije potrebna. A s obzirom na to da radi u oblaku, program je dostupan bilo kada i bilo gdje. Razmjena podataka je jednostavna, omogućeno je bezpapirno poslovanje, a poslovni procesi su automatizirani. S poslovnim programom na webu brzo i jednostavno možete izdavati račune. Kupci se u program automatski uvoze iz sudskog registra, čime se skraćuje vrijeme za unos podataka i smanjuje se mogućnost pogrešaka. Nakon izdavanja računa se također smanjuje vrijednost i količine zalihe. Online poslovni program omogućava i prikaz popisa izdanih računa, zaključak blagajne, unos stranki i potvrdu računa. Predefinirana nadzorna ploča vam je dostupna bilo kada i bilo gdje. Omogućava vam brz i jednostavan pregled poslovanja pomoću preglednih grafova. I svi podaci su na jednom mjestu i služe vam kao kompas pri donošenju pravih odluka. Primljene račune možete lako uslikati mobilnim telefonom. Putem online programa jednostavni pristup računima također i ima i računovođa ili odgovorna osoba koja račune može potvrditi ili odbiti zato jer se pohranjuju u istoj bazi. Pogledajmo kome je namijenjen Pantheon Web Lite. Prvo, namijenjen je malim poduzetnicima jer im osigurava pregled na poslovanjem. Jednostavno zaprimanje i izdavanje računa te razmjenu dokumenata s računovodstvenim servisom. Zatim, direktorima tvrtki jer im omogućava potvrđivanje dokumenata te pregled nad ključnim pokazateljima poslovanja s bilo koje lokacije i na bilo kojem uređu. I na kraju, naravno, namijenjen je računovodstvenim servisima kojima omogućava bezpapirno poslovanje, bržu komunikaciju s klijentima i rad na zajedničkoj bazi podataka gdje se nalaze svi podaci i dokumenti. Za korištenje Pantheon Web Lite potrebno vam je samo računalo
tablet ili pametni telefon s preglednikom, zatim Pantheon WebLite licenca i printer. Dakle, koristi se samo postojeća oprema. S obzirom na to da je naša tema digitalizacije u računovodstvu vrlo opsežna, u ovom webinaru smo se zbog vremenskog ograničenja osvrnuli na samo mali dio. Zato vas lijepo molim, ako su vam potrebne dodatne informacije, slobodno nas kontaktirajte na kontakte koji će biti vidljivi na samom kraju. A sada bih još jednom iskoristila priliku i pozvala vas na našu konferenciju Dan Pantheon računovođa 27.2. u Cinestaru Novi Zagreb. Pričat ćemo o digitalizaciji računovodstva i predstavit ćemo vam Pantheon WebLite između ostaloga. Prisustvovanje je besplatno, ali broj mjesta je ograničen, zato se prijavite odmah. Osim zanimljivih tema i predstavljanja novih proizvoda, očekuju vas bogate nagrade, a svakom sudioniku poklanjamo i kupone s popustima na robne marke Reserved, Sensei, House, Crop i Mojito. Za više informacija slobodno nas kontaktirajte na navedene kontakte. Hvala vam puno na pozornosti i doviđenja.